Hrvatske tradicionalne pjesme, razne ove suradnje, ali ovo je nešto drugačije. Ovo sam sad po prvi puta ja i drago mi je da ću predstaviti sebe puno, u punoj snazi sa tom svojom glazbom. Pjesme koje zapravo od makedonskog jednog ritma, pa 11 osmina, pa vokalno-instrumentalne kombinacije, pjevam na romskom jeziku, na makedonskom, jako sam tu upotrebila svoj vokal. Ne jako, malo, ali dovoljno da nešto i kažem kroz pjevanje. I zapravo jedan prekrasan i zapravo mogu reći baš dobar projekat. Zadnje 3-4 godine radim, snimam sa mojim Zlatkom Timotićem, producentom, i zapravo korona koliko je zaustavila, toliko je pridonjela da se to sve skupa završi, bolje pripremi. Drago mi je da baš u Sarajevu premijera, to mi je posebno drago iz puno razloga. A ono što je tu specifično, dolaze Elvis Bajramović i 9 Roma. On je inače pobjednik Gucci, on je prva truba Gucci, sjajno dečki sviraju. Datum, baš ovdje u Sarajevu. Eto, imala sam nekako hrabrosti da pitam gospođu Paldu da li bi bila gošća na koncertu, i kad ste rekli da, kad ste rekla da, kad bi mi gore u Zagrebu svi rekli ne, stvarno mi je velika čast. Tu ćemo zapravo svirati jedan dio koji je sedah, naravno, što drugo. Tako da će se i tu okušati, mislim da violončelo i glas se sjajno nadopunjuju, da to jako dobro zvuči. Tako da ovaj koncert je zapravo nešto moj novo autorski, za što stvarno živim već godinama, spremam i jako sam sretna da napokon mogu prezentirati. To ima smisla, mislim, obzirom da je Sarajevo bilo uvijek kolijevka svih lijepih dešavanja, kolijevka, dakle, dobre muzike, bez obzira koji žanr da je u pitanju, da li to pop, rock, world, da li sevda, da li film, da li sport, da li, dakle, gluma, bez obzira koja grana umjetnosti i koji stilovi da su u pitanju, nekako Sarajevo je uvijek bilo kolijevka. Sarajevo je iznjedrilo velika imena, velike umjetnike, eto da ne nabrajam, dakle, u svim ovim sferama. I baš sam sretna i nekako počastovana, a vjerujem da ćete i vi dijeliti moje mišljenje, da iz Sarajeva kreće nešto što ja smatram da zaista duboko ima smisla. Te žičane instrumente, pogotovo kada je violina u pitanju, jeli, i violončelo, to upravo uspijevamo postići, da pronađemo tu nekakvu duhovnu ljepotu koju svi nosimo u sebi. I zato sam sretna što ova muzika koju naša Ana preferira, pogotovo kako je već ranije rekla, jel, kako je napravila taj jedan konglomerat na neki način, dakle jedan spoj svega onog što nju prožima, što nju dodiruje, što ona živi, što ona osjeća, da prenese na svoju publiku. A ono kad čovjek iskreno nešto osjeća, to mora biti iskreno i primljeno kod publike. To se prepozna, to ljudi zaista osjećaju i primaju. Meni prema mojoj, što gajiš prema meni, prema mojoj muzici, ali u svakom slučaju ja se uvijek osjećam da nisam kazala sve, da sam uvijek negdje tu, pa mogu reći komotno negdje u sredini tog nekog puta koji ja koračam. I kad ovako dođe neko priznanje, meni to daje ponovo snagu i volju i želju da nastavim dalje, da okuraži me, jel? I zato sam zaista sretna. Ana, dušo moja, hvala ti od sveg srca za sve ono što ti činiš, to ljudi osjećaju, prepoznaju. I sigurna sam da ćete ova publika sarajevska znati nagraditi. Oni znaju nagraditi. Njezin rad cijenim, ali
nisam to tako doživljavala. I slušajući Čaju Rije Šukarija, njezin uvodani glas, a koncert koji sam pripremala u Teatru Zagrebu trećem mjesecu, zapravo par mjeseci nakon tog dana, je imao klasičan program kakav je trebao imati. Slavila sam 15 godina umjetničkog djelovanja. I samo sam osjetila njezin glas na takav način da sam nazvala svoje producente, rekla sam, dečki, dodajemo prvi dio koncerta, idemo sa romskom glazbom. Pa kako, zašto? Ne znam zašto. Taj moment, ta vijest o njezinom gubitku zapravo, našem gubitku nje, i ta pjesma i ta izvedba, to je jednostavno ušlo unutra, ja sam takvu pjesmu izbacila van. Taj početak Esme, moje autorske pjesme, nije imitacija Esmina glasa, to je nemoguće napraviti, bi ja to voljela raditi, ali tako je uvezano i povezano. To čelo toliko plače, inače dobro poznato da je čelo, violončelo i ljudski glas su jako slični, možda najslični instrumenti. I jednostavno nekako je o tom, zapravo u tom vješću koja me pogodila se izrodilo sve ovo na nekako nevjerovatno. Taj cijeli album je nastao nakon toga.